Hrana, piće i doživljaj ono su što turisti najviše cijene. Pokazuju to novi trendovi i istraživanja u turizmu. Važan dio svoje turističke ponude Istra gradi upravo na gastronomiji. Što istarski kuhari mogu ponuditi i naučiti od svijeta, ovih će dana ogledati se na Svjetskom kongresu gastronomije koji je danas otvoren u Umagu. Umaški je kongres prvi ovakav svjetski skup u Hrvatskoj. Očekuje se da će do nedjelje na stručnim predavanjima, ali i prezentacijom svojih umijeća u kuhinji, na njemu sudjelovati 400-tinjak svjetskih kuhara i stručnjaka gastronomije. Ovo što mi sad činimo sa Hrvatskim kuharskim savezom, sa našim ministarstvom i što činimo sa ovakvim eventima, vodi ka tomu da mi našu gastronomiju istaknemo malo više i da ju nudimo kao jedan dio turističke ponude. Tim putem kreće istarski i umaški turizam. Stoga, osim ovoga, namjeravaju organizirati još niz skupova posvećenih pripremi hrane. Budući da smo odlučili da gurme bude jedan od 5 proizvoda na kojima ćemo graditi svoju konkurentnost, a ta je odluka bila posljedica analize raspoloživih resursa koju smo radili pred 2 godine zajedno sa pripadnicima privatnog i javnog sektora. Kada živite u jednoj regiji koja po jednom francuskom časopisu od 10 najkvalitetnijih namirnica, u toj regiji se nalaze 3 namirnice, kao što su naši tartufi, naše švoja i naše škampi, uz trud i znanje svih vinogradara, svih vinara, svih onih koji se bave proizvodnjom, rekao bih, zdrave hrane, naravno da morate tu ponudu segmentiranu turističku zaokružiti na način da se organizira jedan kongres kao što je to danas upravo u tijeku u gradu Umagu. Uz bok istarskim delicijama danas i sutra u Umagu će stati i autohtona jela kuhinja Indije, Španjolske, Češke, Bosne i Hercegovine. Uz kuhaču bit će mjesta za razgovor, degustaciju i razmjenu iskustava. Malo znam o hrvatskoj kuhinji, ali ću ovih dana o njoj puno naučiti. Stoga pozdravljam ovu inicijativu hrvatskih kuhara. Partner u organizaciji kongresa je Krapinsko-zagorska županija, koja s Istrom dijeli zajednička iskustva u zaštiti autohtonih proizvoda, ali i životni put jedne povijesne ličnosti. Pokušavamo spojiti projekt Brijuna i projekt Kumrovca, dakle gdje nas veže jedna naša velika povijesna osoba, a to je Josip Broz Tito. Dakle, pokušavamo u nekoj fazi spojiti te projekte, dakle bilo preko golfa, bilo preko razvoja smještajnih kapaciteta, to jest nekih od vidova elitnog turizma. Istraživanja pokazuju da je gastronomija kraja u koji dolaze turistima na 4. mjestu prioriteta kod izbora mjesta odmora ili putovanja. Stoga je bogatstvo nacionalnih kuhinja posebno blago, od kojeg se uvijek može usavršavati i stvarati nove vrijednosti.